S nama je Mato Stanić koji je potpisao vjernost Zrinskom. Mato, nakon dvije sezone u ekipi Rijeke dolaziš u aktualnog prvaka i osvajača Kupa Bosne i Hercegovine, ekipu Zrinskog. Koliko je upravo ova činjenica da je Zrinski nositelj dvostruke krune u Bosni i Hercegovini utjecala na tvoju odluku da dođeš u klub? Dobar dan svima. Pa dobro, sigurno da je utjecala, ali i prije sam poznavao koliki je Zrinski, kolika je veličina kluba kao što je Zrinski i kakve rezultate prave. Ovo je samo još jedan bio dodatan plus da se pridružim ekipi i da mogu, ako Bog da, pomoći im još bolje rezultate u budućnosti da postignem. Koliko poznaješ aktualno momčad Zrinskog? Pa, poznajem vrlo dobro, ima tu igrača s kojima sam prije surađivao, a i pratio sam BiH ligu i dalje dok nisam bio tu, tako da dosta dobro poznajem sve igrače. Igraš uglavnom u veznoj liniji, na koja je tvoja glavna pozicija? Pa da, igram više kao u veznoj liniji, zadnjeg veznoga ili može i prednji u nekim slučajima, lijeva noga, ali više mi preferiram zadnji vez. Zrinski je ostvario veliki uspjeh u Premier ligi i Kupu Bosne i Hercegovine, sada navijači priželjkuju iskorak u Europi, koliko im možeš pomoći u tim očekivanju? Da, tako je, čestitke na rezultatima i nadam se da ću uspjeti pomoći ekipi i klubu da postignemo još bolje rezultate, ako Bog da, sada već u Europi u startu sezonu.